Dobrovoljno vatrogasno društvo Radatovići spada među po godinama mlađa društva u sklopu Ozaljske vatrogasne zajednice. Ispunjavaju svoje obveze u zaštiti imovine i ljudi, opremljenost bi mogla biti bolja, ali zadovoljava potrebe. Rečeno je na svečanoj sjednici održanoj u povodu 20. obljetnice njihova utemeljenja. Predstavnici prijateljskih vatrogasnih društava nazočni na ovoj sjednici održanoj u prostorijama Lovačkog društva Lisica ponudili su pomoć u rješavanju poteškoća u opremanju i drugim pitanjima vezanim za njihovo djelovanje. Predsjednik DVD-a Ilija Rajaković u uvodu svečane sjednice dao je mali podsjetnik na Radatoviće, slikovito mjesto u zapadnom Žumberku uz hrvatsko-slovensku granicu u sklopu grada Ozlja. Radatovići su slikovito mjestašce smješteno u zapadnom dijelu Parka prirode Žumberak, Samoborsko gorje, smješteno na padinama Žumberačke gore, odakle se pruža široki i prekrasan vidik na veliku i malu kapelu Klek i Belu krajinu. Nalazimo se na području grada Ozlja, na sjeverozapadnom dijelu Karlovačke županije. Graničimo sa Republikom Slovenijom i Zagrebačkom županijom. Radatovići su na 574 metra nadmorske visine, a najviši vrh Žumberačke gore, ali i cijele sjeverozapadne Hrvatske je Sveta Gera, sa 1178 metara nadmorske visine, koja je na našem području djelovanja. Župa Radatovići jedna je od najstarijih, a možda i najstarija župa na Žumberku. Spominje se već 1623. godine. Župna crkva izgrađena je 1870. godine. Iznad ulaznih vrata crkve nalazi se spomen ploča u znak sjećanja na najpoznatijeg žumberačkog pjesnika Jovana Hranilovića, koji je ovdje spjevao svoje najljepše pjesme žumberačke elegije. Pod mjesnim odborom Radatovići spada 20 žumberačkih sela. Nekad najviše naseljeno žumberačko selo Gaj, koje se nalazi između Sekulića i Svete Gere, na 850 metara nadmorske visine danas je napušteno. Prema popisu stanovništva iz 2011. godine ovdje su živjela 184 stanovnika. Škola u Radatovićima izgrađena je 1900. godine, a zadnjih nekoliko godina je zatvorena. Vodovod za Radatoviće izgrađen je 1939. godine sa izvorišta iznad sela Rajakovići. Najznačajnija mjesta za posjetitelje su prirodne znamenitosti Zeleni vir i Sveta Gera, Planinarski dom u Sekulićima, etnografski muzej u prostorijama škole u Radatovićima. Evo, to je bilo nekoliko informacija o Radatovićima. Govoreći o radu vatrogasaca Radatovića u proteklim 20 godina, tajnica društva Jasna Malić ističe kako je potrebna njegova bolja opremljenost kako bi se mogli uspješno suprotstaviti požarima. Tradicija vatrogastva na području Radatovića seže još u 1931. godinu kada je osnovano prvo vatrogasno društvo, o čemu svjedoči i vatrogasna pumpa koju posjedujemo. 1996. godine lokalno stanovništvo je nakon nekolicine požara na ovom području shvatilo da ovom kraju potrebno vatrogasno društvo, te je entuzijazmom 16 lokalnih stanovnika osnovano današnje vatrogasno društvo. Društvo je počelo djelovati u prostorijama šumarije u Vučićima, a prvo što je posjedovalo bila je stara rušna sirena. Na početku je društvo djelovalo u sastavu vatrogasne zajednice općine Žumberak, a od 1998. godine djeluje u sastavu vatrogasne zajednice grada Ozlja. Tijekom 1999. godine članovi društva su počeli skupljati dobrovoljne prihode od mještana i seljenika i žumberačkih vikendaša za nabavu navalnog vozila, pa je 2000. godine uz pomoć priloga i pomoći firme Kolpa DD kupljena autocisterna koju imamo još i danas. A osim pri intervencijama, puno puta je poslužila za prevoz vode za vrijeme suše stanovnicima koji nemaju vodovod u svom selu. 2000. godine DVD Radatović na korištenje dobiva zgradu u Radatovićima u kojoj trenutno djeluje, a iste godine u Radatovićima je održano prvo osposobljavanje za zvanje vatrogasca. Zgrada je bila u prilično lošem stanju, pa je prvo obnovljeno kompletno krovište, a kasnije se pristupilo uređenju sanitarnog čvora, zamjeni stolarije i električnih instalacija, krećenju, polaganju keramičkih pločica i sl. Tijekom godina uređena je i okolica vatrogasnog doma, te napravljeno nogometno igralište kod crkve koje redovito održavamo. 2008. godine uz vatrogasni dom je izgrađena garaža, te je naša autocisterna napokon dobila svoje mjesto jer je sve do tada bila smještena kod firme Kolpa u Radatovićima.
Za društvo je značajna bila 2009. godina kada je na vatrogasni dom ugrađena sirena i kupljeno kombi vozilo, nakon čega je povećana aktivnost članova pri odazivu na vježbe u susjedna društva. 3 godine organizirali smo šengensku vatrogasnu vježbu na Svetoj Geri u kojoj su sudjelovala društva iz Republike Hrvatske i Republike Slovenije. Na taj način poboljšana je suradnja društava iz naših država, što je za nas iznimno važno zbog našeg geografskog položaja. Ipak su nam vatrogasna društva iz Republike Slovenije bliža i mnoge intervencije smo odradili zajedničkim snagama. 2014. godine u našem domu organizirano je osposobljavanje za vatrogasca koje je uspješno završilo 16 naših mladih članova, pa je vatrogasna postrojba 99 pomlađena. Već 2015. godine ti članovi su se odazivali na osposobljavanja za specijalnosti, pa su 2 člana usavršena za specijalnu strojar, 3 za aparate za zaštitu dišnih organa i 2 za spašavanje po tehničkim intervencijama. Napredak u osposobljavanju vatrogasnih kadrova ostvaren je i ove godine. 13 članova završilo je osposobljavanje za vatrogasca prve klase, što je dobilo prvog vatrogasnog dočasnika i vatrogasnog časnika. Prema vatrogasnim zvanjima 8 je vatrogasaca, 20 vatrogasaca prve klase, 1 vatrogasni dočasnik i 1 vatrogasni časnik. Vatrogasno zvanje ima 6 članica društva. Nadamo se da ćemo nastaviti sa osposobljavanjem u ovom tempu. Trenutno je u društvu 47 članova, od čega 22 aktivna člana, 15 operativnih članova, 1 član vatrogasne mladeži, 1 član vatrogasnog podmlatka i 8 podupirujućih članova. Od ukupnog broja članova 11 je pripadnica ženskog spola. Što se tiče samih intervencija, prijašnjih godina većina ih se odnosila na gašenje šumskih požara i objekata. Zadnjih nekoliko godina sve više tehničkih intervencija nakon vremenskih nepogoda, a nekoliko puta smo sudjelovali u obrani od poplava grada Karlovca. Nakon inspekcijskog nadzora 2011. godine utvrđeno je da nam nedostaje puno opreme, te je napravljen terminski plan nabave opreme za DVD Radatovići. Tako je veći dio opreme, uglavnom osobnih zaštitnih sredstava, nabavljan prošlih 5 godina i još uvijek svi operativni vatrogasci nisu kompletno opremljeni za intervencije, a svi znamo da je zakonska regulativa sve oštrija. Šteta što se nabavci opreme pristupa tek nakon nadzora, te se nadamo da će se ta praksa promijeniti i da će društva lakše dolaziti do sredstava potrebnih za rad. Pošto je struktura naših intervencija različita, nabave opreme treba pristupati i na temelju analize intervencija i vrlo promišljeno, a kako bi postigli taj cilj, ove godine uredili smo spremište, adekvatno složili, testirali i popisali svu opremu koju posjedujemo. 2015. godine u naš vozni park stigla je donacija iz MUP-a. Dobili smo vodeni top TAM 260. Namjera nam je prodati autocisternu i vodeni top te kupiti navalno vozilo primjereno našim potrebama. DVD Radatović je osim obavljanja vatrogasne djelatnosti nosio većina društvenih događaja na području Radatovića. Tijekom godina organizirali smo mnoga proštenja, malonogometne turnire, zabave i druženja te ekološke akcije. Uvijek smo na raspolaganju mještanima, lovcima i župi Radatovići te niz godina svi zajedno dobro surađujemo. Vatrogasni dom je također uvijek na raspolaganju lokalnom stanovništvu za njihove potrebe i potrebe djelovanja drugih udruga na ovom području te održavanja sastanaka mjesnih odbora, okupljanja mještana i sl. Tijekom 2015. godine vrlo aktivno smo počeli istraživati kako bi obnovili vatrogasni dom preko nadolazećih natječaja iz EU fondova. Nažalost, na samom početku došli smo do prepreke, opet financijskog karaktera. Naime, prikupljanje potrebne dokumentacije za prijavu na natječaj iziskuje velika financijska sredstva koja mi nismo sami u mogućnosti prikupiti. Nadamo se da će se nešto promijeniti po ovom pitanju te da će se i ovako mala, ali aktivna društva puna motivacije moći prijavljivati na natječaj. Ukoliko se to dogodi, vjerujemo da ćemo se na sljedećoj obljetnici okupiti u novouređenom vatrogasnom domu, a iz prije navedenih činjenica uređenje vatrogasnog doma u jednu modernu i potpuno funkcionalnu građevinu puno bi značilo za cijelu našu zajednicu te značajno poboljšalo infrastrukturu i kvalitetu života na području Radatovića. Naš kraj ima puno potencijala i trebamo se pobrinuti da ne postane demografski pust. Iako u društvu trenutno je puno nedostataka poput nedovoljne opreme i nedovršenog vatrogasnog doma, smatramo da imamo dobre temelje za daljnji rad i napredak, a posebno nas veseli što smo, iako živimo u ruralnom i nerazvijenom dijelu države, te prilično udaljeni od gradova, po dobnoj strukturi mlado društvo. Vatrogasna postrojba ima nizak prosjek godina, a naši mladi članovi imaju vatrogasna zvanja, te ćemo iz godina u godinu napredovati po pitanju razvoja vatrogastva i zaštite od požara.
Unatoč poteškoća koje su u svim segmentima hrvatskog gospodarstva, na razvoju vatrogastva treba ustrajati posebno u krajevima poput Radatovića. To je istaknuo predsjednik dobrovoljnog vatrogasnog društva Gornje Vasi Marko Šintić, prenoseći pozdrave čelništva Hrvatske vatrogasne zajednice. Vi ste danas osposobljeni, vi ste danas ustrojeni, vi danas imate potporu zajednice grada Ozlja i kao što vidimo ovdje nazoči gradonačelnice i zamjenice gradonačelnice. Tradicija vatrogastva u ovome kraju mora postojati, a mi kao dobri ljudi, dobri djelatnici, nastojat ćemo tu tradiciju održati dok nas bude 5 na papiru. Sad ću se nadovezati na 9. godinu vas. Vaša gesta pozitivna, dodjelom sirene koja je jučer puštena u rad. Znači, to je bilo pred 5 godina, ali čekali smo današnji dan. Sticajem okolnosti tako je ispalo, jel? Ona je u funkciji i ona je adekvatno osposobljena i ima upravljački ormarić, možemo je odavdje, znači, sad pustiti u funkciju, jel? Hvala vam na tome. U ime vatrogasaca, 9. godina vas, puno vam hvala. Suradnja između lovaca i vatrogasaca Radatovića dobra je. 20 godina i ja sam bio član vatrogasnog društva. 20 godina je prošlo, možemo reći 20 dana. Toliko brzo, puno ste napravili, neću puno odužiti, surađujemo. Članovi lovačkog društva, članovi su i vatrogasnog društva, tako jedni i drugi, surađujemo. Vatrogasna zajednica Ozlja svim svojim društvima pomaže u osposobljavanju. Vrijedno je i to što unatoč sve manjem broju stanovnika u ovim krajevima u DVD-u Radatovića su aktivne i žene. Slušajući ovo vaše izvješće koje je vaša tajnica i vi svi zajedno lijepo sročili sve skupa, meni je to sve skupa jako dobro poznato jer pratim rad ovoga društva, tako rekući, od prvoga dana, pošto sam na takvoj funkciji još uvijek, i jako mi je sve skupa i ti vaši usponi i padovi i sve skupa poznati, tako da to nema nikakvih nepoznanica. I ovo mi je drago što ste spomenuli da vatrogastvo na području Radatovića ne dotira ispred 20 godina, nego znači daleko, daleko prije, kada je uzmo ovaj kraj, nije bio ovoliko demografski opustošen kao što je danas, kada je tu bilo puno više stanovnika i svega skupa, a normalno da je onda od tada i to potiče. Ali i vaš broj vatrogasaca i vatrogaskinja koje imate, nije to neki mali broj, jer gledajući neke veće sredine sa puno, puno većim brojem stanovnika, pa čak ni nemaju niti toliko možda vatrogasaca, niti vatrogaskinja koliko ih i vi imate. Znači, bolje da je i što više, ali ako nema, nema, tu si ne možemo pomoći. Vatrogasna zajednica grada je uvijek pratila vaš rad, a i grad, i gledajte, i vi niste ovdje samo kao jedna na pomoći i od značaja za ovo stanovništvo, nego vi ste ovdje od značaja i za cijelo područje grada Ozlja. Zbog toga ste dobili i u protupožarnom planu i zaštitu od požara na nivou grada Ozlja isto svoje određeno mjesto u tom protupožarnom planu, pa se normalno ste i kategorizirani tako kako trebate biti za ovo područje. Pošto ste ovdje na toj zadnjoj točci prema Republici Sloveniji, vi ste jako, jako potrebni ne samo ovdje za lokalno stanovništvo, nego za sve skupa, za cijeli grad Ozlja. Mi to cijenimo i pratimo vas, ja mislim da ćemo vas, da će vatrogasna zajednica grada Ozlja vas pratiti i dalje prema svojim mogućnostima, jer znate da ovisimo o sredstvima iz proračuna grada Ozlja
i ja mislim da ovo sve što smo i do sada dogovarali i ovo što ste vi zacrtali si u planu, ja mislim da je to normalno dobro isplanirano i da, da će se to ostvariti eventualno nabavkom jednog vozila koje će biti prikladnije, brže malo za ove, za ovo vaše područje i znači da će biti efikasnije, a time ujedno će i okupljati više vatrogasaca. Kako je istaknuto na ovoj svečanoj sjednici u povodu 20. obljetnice vatrogasaca Radatovića, društvo je opstalo i ispunjava svoju važnu i humanu zadaću i pored svih problema s kojima se susreće. Opstali ste, što je najbitnije, vi napredujete kao društvo, pozitivno se razvijate, evo imate znači sve veći broj operativnih vatrogasaca, imate dobre planove, planirate vozilo zamijeniti, u čemu će vas vatrogasna zajednica podržati, naravno koliko ćemo imati daha. Kao zapovjednik, i sami znate, ja sam vašim, to smo već na skupštini nešto izdebatirali redovno i s vašim radom zadovoljan sam. Školujete se, nadograđujete se, operativno se podižete i ja se nadam da ćete tako, takvim pravcem i nastaviti. Jedan od razloga, zapravo ja, baš zato što ste aktivni, što ste vrijedni vatrogasci, zapovjedništvo zajednice je odlučilo ovu godinu upravo na vašem području društva, sad to mogu javno reći, u tvorničkom krugu tvornice Polira. Znači, vatrogasna zajednica grada Ozlja će zajedno u suport javne i ja se nadam i županije naše, održat ćemo stožernu vježbu, Radatović 2016. Pa vas evo ujedno koristim priliku da vas sve i pozovem, da dođete da vidite kako Radatovići rade i kako vatrogasna zajednica u suport snaga iz Karlovca, nadam se i Slovenija, jer je to tako i planom predviđeno, kako radimo, kako izvodimo vježbu. Rekli ste, znači, fali opreme, svima fali opreme, ne vama. Nabavljamo koliko možemo. Oprema je, znate da je iznimno skupa. Evo, kao jedan mali znak pažnje, kao znak suprota podrške, ovdje je oprema, nešto što će vam zajednica dati na daljnje korištenje. Ova obljetnica iznimno je vrijedna za vatrogastvo ovog kraja, naglasila je ozaljska gradonačelnica, a grad će pomoći u skladu sa svojim mogućnostima. 20 godina, da, to je jedna od manjih obljetnica na kojima u ovom svom poslu u zadnje 3 godine nazočim, ali silno vrijedna i zato ću krenuti redom od onih koji su pred 20 godina imali potrebu, imali taj kuraž, imali tu dalekovidnost i odlučnost da ponovno osnuju dobrovoljno vatrogasno društvo Radatović, jer je to sigurno bilo nužno zbog više razloga. Jedan samo je vatrogastvo, a onda i sve ono drugo što vatrogasci u svim sredinama ruralnim odrađuju, a to je okupljanje ljudi po svim planovima. Najmanje zapravo gasite vatru, hvala Bogu, a sve drugo što su zajedničke akcije uvijek vatrogasci podržavaju. Dakle, sve čestitke na toj odlučnosti i dalekovidnosti. Čestitke vama, mladi aktualni, aktualno vodstvo koje to isto krasno dalje nastavljate i koje zapravo vrlo impresivne su meni ove brojke. Sredina gdje ima malo ljudi, ali ima ozbiljan broj vatrogasaca, mladi, obrazovani vatrogas i još 11 žena. Hvala Željku da je to primijetio, da je to posebna vrijednost, jer zaista je. A ja sam sigurna da ove dame koje su vatrogaskinje to itekako opravdavaju. Rekla bi iz ovog izvještaja naše jasne da je to itekako vidljivo, odlično. Ili za onaj uvod o Radatoviću. Zapravo, 20 rečenica prekrasno opisan ovaj kraj, koji, nažalost, ja ne znam da li ste vi domaći zapravo do kraja svjesni, nadam se, vjerujem da jeste, koliko je prekrasan, predivan i koliko bi zapravo trebalo
govoriti i pozivati ljude ovdje da vide koliko je kraj lijep i kako ima smisla ostati ovdje i vama svima koji to činite čestitke na tome. Na danu grada, nema mjesec dana, sam govorila o temi lokalnog sljepila. Čini mi se da ga ovdje nema, znači da razumijete koliko imate vrijedan kraj. U svakom slučaju, ono što bude grad mogao i kako mogao će vam davati podršku da se i vatrogastvo, ali i sve druge zajedničke aktivnosti ovdje razvijaju. Jasna je spomenula, i da, to je ozbiljna tema, mogućnosti obnove vatrogasnog doma iz sredstava fondova sa ruralnog razvoja. To su ozbiljne mogućnosti, vi ste se toga ozbiljno prihvatili, naravno naišli na prepreku koja je novac za dokumentaciju, ali to moram sjesti sa ovim našim dečkima pa ćemo nešto smišljati kako, nemojte odustajati od toga, jer to su nam zapravo na kompletnom ruralnom području jedine ozbiljne prilike da se nešto kvalitetnije napravi. Nažalost, ako se samo isključivo na proračun bude čekalo, tu smo gdje smo, tu su nam mogućnosti ograničene. Na kraju i Kamanje i Željko govori o tome što su oni uspjeli napraviti, a na nama to tek slijedi i biti će tako. Eto, dragi vatrogasci, za sve sljedeće obljetnice i dalje ovako vrijedno, uz puno ulaganja u znanje, uz zajedništvo i entuzijazam s kojim vi radite ovdje u Radatoviću, nastavite, a onda ćemo se s radošću sretati i na svim sljedećim obljetnicama koje nam slijede. Na grad računajte. Predsjednik vatrogasne zajednice Karlovačke županije, ujedno i izaslanik Hrvatske vatrogasne zajednice Robert Hranilović, govorio je o tome kako redovito prati rad dobrovoljnog vatrogasnog društva Radatovića, koje je važno i zbog toga što djeluje u pograničnom području sa Slovenijom. Naravno da vam čestitam za sve ono što ste učinili u ovih 20 godina i više, čuli smo iz više da datira vatrogastvo iz 1932. godine. Ne samo na području svog djelovanja, znači mjesta Radatović i susjednih mjesta, vatrogasne zajednice grada Ozlja, nego i na širem području, ja bih rekao, vatrogasne zajednice Karlovačke županije. Spomenuli ste i poplave, znači intervencije na kojima ste djelovali izvan svog područja djelovanja. Svakako, još jednom zahvaljujem, čestitam vam na tome što ste učinili za svoje mjesto. Naravno da i vatrogasne zajednice Karlovačke županije je vrlo bitno, bez obzira 10 godina i malo više DVD Jaškovo, pa 20 godina vi, znači svako društvo i svaka vatrogasna ekipa, tako da kažem, jer ima i nekih izdvojenih, nisu samo dobrovoljna vatrogasna društva, su bitan segment u zaštiti od požara za provođenje aktivnosti, mjera zaštite za cijelo područje Karlovačke županije. Evo, čuli smo ovdje i znamo i od prije da ste na samoj granici sa Republikom Slovenijom, da ste dosta udaljeni, gledajući recimo i od Ozlja, tamo još i od Karlovca i slično, ali eto, nekoliko intervencija u ovoj povijesti, znači i požara otvorenih prostora i crkve, tako sa onom opremom koju ne posjedujete, doći će vam sigurno neko i pomoći ako za to i zatreba. Jel, kako ste i došli u Karlovac, ako će doći i vama. To budite bez brige. Vatrogasna zajednica Karlovačke županije, on stoji na raspolaganju, znači kao i do sada, sve ono što možemo učiniti savjetima, školovanjem, osposobljavanjem, bit će nam zadovoljstvo i veoma drago da vas osposobimo, opremimo da ste to spremni za intervencije i izazove koji vas očekuju, odnosno nas, cijelo vatrogastvo na području Karlovačke županije. Sudionici svečane sjednice pozvani su na veliku vatrogasnu vježbu koja će se održati uskoro u Radatovićima. Na kraju sjednice zaslužnim i dugogodišnjim vatrogascima ovog dobrovoljnog vatrogasnog društva podijeljena su priznanja.
Svjedoci smo da se dugi niz godina šume na području Žumberka, a i Samoborskog gorja, prekomjerno iskorištavaju, piše predsjednik ekološkog društva Žumberak Josip Šintić o gospodarenju šumama na području Parka prirode Žumberak Samoborsko gorje, a da zbog tog iskorištavanja cijeli kraj ima ozbiljne štete, a jedinice lokalne samouprave veoma malu korist kroz dobivanja veoma male, nazovimo je, šumske rente. Osim bitnog narušavanja krajobraznih vrijednosti zakonom zaštićenog područja, uništavaju se ceste odvozom trupaca, pri čemu se flagrantno krše prometnim znakovima ograničena opterećenja cesta, ne zavodi se šumski red nakon sječe, niti se uređuju lokalni šumski putovi. K tome, očito je da sječa velikih površina ima i za posljedicu brzi protok oborinskih voda, što je zadnjih godina po svemu sudeći izazvalo osiromašenje ili čak presušivanje izvora vode, te brojna odronjavanja cesta i time kroz duže vrijeme otežano prometovanje. Pred više od 75 godina prekomjerno krčenje šuma izazvalo je i niz poplava. Na 5. žumeračkom kongresu u Grabru kolovoza 1939. tadašnji općinski bilježnik Matija Šustić, govoreći o zemljišnoj zajednici Kalje, ističe katastrofalne posljedice haračenja šuma koje su nastupile ne samo sječom šuma zemljišne zajednice Kalje, nego i sječe u državnim šumama, a to su bile velike poplave kao posljedica suviše velikog krčenja šuma. Iskrčeni su veliki kompleksi i danas nema što da zadrži velike količine oborina kad one padnu. Ističe dalje da su štete od poplava počinjene na onim mjestima gdje je šuma posječena, na primjer u Stojdragi i u Kupčini, a najmanje gdje su šume sačuvane, kao na primjer u poreznoj općini Grabar. Zanimljivo je istaknuti da su naši Žumberčani izuzetno osjetljivi na sječu šuma, a zašto je to tako, dobro je objašnjeno na 4. žumberačkom kongresu u Brezovcu 14. kolovoza 1938. godine, na kojem je konstatirano da su žumberačke šume kao vlasništvo grada Žumberka, Zichelberga, još godine 1530. predane žumberačkim uskocima u vlasništvo. Uskoci su te šume bez svakog smetanja uživali za cijelo vrijeme granice Vojne krajine sve do razvojačenja koncem 19. stoljeća. Tada se mađarska uprava polakomila za ovim šumama, pa ih je većim dijelom proglasila državnom svojinom. Kod te diobe nije se pazilo na interese seljaka i sela. Vratimo se u sadašnjost. Prošlo je 17 godina otkako je Hrvatski državni sabor 28. svibnja 1999. godine izglasao zakon o proglašenju Parka prirode Žumberak Samoborsko gorje, kategorija zaštite Park prirode, dozvoljava gospodarske aktivnosti koje ne narušavaju temeljne vrijednosti zbog kojih je neko područje zaštićeno tom kategorijom. Sadašnje gospodarenje šumama na području Žumberka zasigurno ugrožava temeljne vrijednosti Parka prirode Žumberak Samoborsko gorje. Jedan od glavnih razloga zašto se ekološko društvo Žumberak od svojeg osnutka 1994. zalagalo za proglašenje našeg Žumberka zajedno sa Samoborskim gorjem Parkom prirode je bila u prvom redu zaštita šumskog blaga kroz održivo gospodarenje šumama. Tijekom druge polovice 1999. i 2000. godine, prije nego je 2001. godine ustrojena javna ustanova Park prirode Žumberak Samoborsko gorje od strane privremenog ravnatelja javne ustanove Park prirode Žumberak Samoborsko gorje, diplomiranog inženjera šumarstva Željka Štahana, uz sudjelovanje ekološkog društva Žumberak, definirano je da se prema uvjetima zaštite prirode koji se odnose na šume provodi sječa samo starih šuma 6. i 7. dobnog razreda,
a to su šume stare 120 i 140 godina koje ustupaju mjesto mlađim šumama, kaže predsjednik Ekološkog društva Žumberak Josip Šintić.